12. Dodatak. Povijest četvrtkom. Rođenje Evrope, prvi dio. Hrvatski radio, obrazovni program. Povijest četvrtkom. Rujna 1991. godine, dvoje njemačkih planinara Helmut i Erika Simon uspinju se po jednom grebenu u Alpama. Par se popeo na 3210 metara nadmorske visine. Nalaze se u talijanskom južnom Tirolu. Udaljeni su samo 92 metra od austrijsko-talijanske granice. Taj dio Alpa nazivaju Ecalske Alpe, po obližnjoj dugoj i uskoj dolini zvanoj Ecal. Na tih 3210 metara nadmorske visine je njemački par primijetio nešto u ledu. Bilo je to smrznuto ljudsko tijelo. Njemački par vratio se u planinarsku kuću u kojoj su odsjeli i u otkriću su obavijestili lokalne vlasti. One su pak pretpostavile da se radi o tijelu nekog planinara. Svake godine neki planinar nestane u tim Alpama. Tijelo je izvučeno iz leda i otpremljeno u obližnji Innsbruck kako bi se pokušao utvrditi identitet smrznute osobe. Patolozi su utvrdili da je riječ o muškarcu starom između 25 i 45 godina, visokom samo 159 cm. Preciznijim istraživanjem kostiju otkriveno je da je smrznuti muškarac u trenutku smrti bio star 46 godina. Muškarac nije imao 12. rebro. Tijekom života slomio je 7. i 8. lijevo rebro. Nakon smrti, tijekom smrzavanja, slomljeno mu je 3. i 4. rebro. Onda se krenulo utvrđivanje godine kada se taj muškarac smrznuo. Kada je tijelo dopremljeno u Innsbruck, arheolog Konrad Spindler sa sveučilišta u Innsbrucku postavio je tezu da je smrznuti muškarac poginuo još u prapovijesti i da je njegovo tijelo ostalo sjajno sačuvano u ledu. Neobično topla zima povezana s vjetrovima koji su u Alpe donijeli prašinu i pijesak iz Sahare otopili su led i otkrili leš. U 4 različita laboratorija tkivo smrznutog muškarca podvrgnuto je ispitivanju ugljikom. Sva 4 laboratorija dobila su iste rezultate. I oni su potresli svijet arheologije. Leš smrznutog planinara bio je star oko 5300 godina. Negdje između 3300. i 3200. godine prije Krista taj muškarac umro. Sada je već on imao ime, zapravo dva imena. Nazvali su ga Eci, prema dijelu Alpa gdje je nađen, i još su ga zvali Ledeni čovjek. Ecijevo tijelo bilo je izuzetno dobro sačuvano. U Danskoj je u tresetnim močvarama nađeno tijelo koje je nazvano čovjek iz Stolunda i ono je bilo jako staro. U Egiptu su pronađene faraonske mumije i one su bile jako stare, ali niti jedno od tih tijela nije bilo očuvano kao Ecijevo i nije bilo tako staro. Eci je živio u doba neolitika ili novog kamenog doba. I arheolozi su počeli istraživati Ecijevo tijelo. Kris Skare u knjizi Ljudska prošlost piše. Oko tijela pronađeni su bakrena sjekira nasađena na držak od tise, nezavršeni luk, također napravljen od tise, naprtnjača napravljena od daske, od ariša i životinske kože, kremeni noži, kožnate korice, tobulac za strijele od jelenske kože s 2 strijele s vrhovima od kremena i 12 nezavršenih strijelica, te torbica od teleće kože koja je visjela na remenu. Od odjeće sačuvane su krznane gamaše i kapa od medviđe krzna, jakna u obliku ponča napravljena od jelenje i kozje kože. Preko nje nosio je neku vrstu kabanice napravljenu od trave, koja je mogla poslužiti i kao pokrivač ako treba prespavati na otvorenom. Na nogama je Eci nosio cipale od kože, potplati su bili od medviđe krzna, ostatak cipale od kozje kože. Cipale su bile ispunjene travom kako bi mu bilo toplije. Bila je to odjeća prikladna za Alpe, Kris Kare piše. Ostale stvari nisu bile tako prikladne. To se može reći za njegovu opremu. Nezavršeni luk i 12 nezavršenih strijela sugeriraju da baš nije bio dobro pripremljen za svoj put. Nije bio niti najboljeg zdravlja. Analiza jednog od njegovih nokata otkrila nam je da je najmanje u 3 navrata tijekom zadnjih 6 mjeseci života patio od ozbiljnih bolesti koje su zaustavljale rast noktiju.
Imao je i tetovaže po leđima, lijevoj nozi, desnom zglobu i koljenu. To su možda dekorativne tetovaže, ali vjerojatnije je da su one imale terapeutsku funkciju, s obzirom na to da je ledeni čovjek patio od artritisa. Analiza njegova debelog crijeva pokazala nam je da je patio od crijevne zaraze koja je uzrokovala kroničnu dijareju. Na desnoj ruci imao je ozljedu, možda nastalu u borbi noževima. To je duboka posjekotina preko njegovog dlana, duga 4 cm, koja je sigurno imobilizirala dva njegova prsta. U trbuhu ledenog čovjeka pronađeni su tragovi primitivne pšenice zvane Einkorn. Ta je pšenica bila tako fino obrađena da je najvjerojatnije bila samljevena kako bi se od nje ispekao kruh. Pored toga u želucu su nađeni i tragovi mesa crvenog jelena i divlje koze. Posebno su bili zanimljivi tragovi koji su ukazivali na način smrti ledenog čovjeka. Prvo se mislilo da je ledenog čovjeka iznenadila rano jesenska mećava. Prema drugoj teoriji, ledeni čovjek je bio pastir. Analiza mahovine s njegovog tijela pokazala je da je on došao s južne strane Alpa, vjerojatno iz mjesta Vinžgau, gdje su nađeni ostaci neolitskog naselja. I dan danas pastiri u lipnju svoja stada gone u više predile i tamo ostaju do rujna. Tijelo ledenog čovjeka nađeno je pored jednog od tradicionalnih puteva kojima su se kretali pastiri sa stadima. Rane na ruci i još neke ozljede na tijelu sugerirale su da je možda ledeni čovjek upao u neku lokalnu svađu ili stradao u borbi. A onda je 2001. godine pregled rengenom otkrio nešto ispod lijevog ramena ledenog čovjeka. Bio je to kremeni vrh strijelice ispaljene iz luka. Chris Carey piše. Istraživanje peludi sugerira da je smrt nastupila u ranu jesen i da je on možda u svom ne baš najboljem zdravstvenom stanju čuvao stado kada je napadnut ili se upleo u neku svađu. Dalje analize pokazale su da su tragovi krvi nađeni na njegovoj krznenoj kapi, nožu i na slomljenoj strijeli u njegovom tobolcu pripadali četirima različitim osobama. Ledeni čovjek je vjerojatno izvukao strijelu iz tijela jedne od njegovih žrtava i ta činjenica zajedno s ranama koje je zadobio sugerira da je poživio neko vrijeme nakon tog sukoba, prije nego što je podlegao rani od strijele u svojim leđima.